Na ovu poreznu reformu u kojoj se zapravo govori najavljuje, pa dok ste bili ministar mirovinskog sustava, predlagali ste mirovinsku reformu s argumentom da je deficit sustava prevelik i da je opterećenje proračuna preveliko. Sada pak ministar Primorac najavljuje smanjenje mirovinskih doprinosa, što znači da bi taj deficit rastao. Pa što se promijenilo? Jučer smo raspravili cijeli paket porezne reforme na stranačkim tijelima, gdje smo svi stali iza principa da želimo s prvim prvim povećati plaće građana i isto tako posebice onih koji imaju najmanja primanja. To će ići kroz nekoliko komponenti. Što se tiče mirovinskog sustava, neće biti nikakve promjene što se tiče samih građana. Već sada 40% uplata u prvi stup dolazi iz poreza. Tim građanima koji će dobiti olakšicu za mirovinski dio će samo dio uplate u prvi stup 15% pokriti država, ali će sva prava imati. Prema tome što se tiče njihovih mirovinskih prava neće se desiti ništa, ali će njima neto plaća porasti. Prema tome cilj cijelog paketa je bolji život građana i da rastu neto plaće, posebice onima sa najmanjim primanjima. Već, kao što sam rekao, 60% prvog stupa dolazi iz doprinosa, 40%. Ovo će biti program, a još se paket završava i bit će donesen u suglasu sa zajednicom županija, gradova i općina, gdje neće utjecati ni na visinu mirovina tih građana, niti na opstojnost mirovinskog sustava. Ono što će se model, a paket se trenutačno dovršava, značiti da će upravo za one građane koji imaju manja primanja, dio uplate doprinosa će pokriti država, a već sada država pokriva to sa 40%. Prema tome... Pa ćemo onda u budućnosti pokrivati? Sada već 40, koliko će biti nakon... Dopustite da se završi cijeli paket, da se usuglasi sa svim dionicima, posebice općinama, županijama i gradovima. Demantirao bi da je bilo jučer svađe na predsjedništvu i klubu. Mi raspravljamo o svim velikim reformama, svi smo stali iza toga da želimo povećati plaće građanima, posebice onima sa najmanjim primanjima, a detalje paketa će se još jedanput kada prenosite sa izjave, odnosno izvješća s predsjedništva stranke. Predsjednik je apsolutno naglasio da će se detaljni paket usuglasiti sa zajednicama, gradovima i općinama. Mi nismo recimo SDP koji nema kulturu dijaloga, koji izbacuje i raspušta ogranke i stranke i članove radi drugačijeg mišljenja. Prema tome uvažavamo sve stavove, napravit će se finalni paket koji će se usuglasiti sa svim dionicima. Koliko je zapravo do budućnosti rizik da se mirovinski deficit poveća, da bude još veće opterećenje na proračun? Nije velik rizik zato što će taj dio kačiti, odnosno bit će primjenjivo samo na one građane s manjim primanjima. Postoje određeni, jučer smo i dobili dio izračuna koji će se još finalizirati, ali on neće ništa značajno utjecati ni na visinu mirovina tih građana, ili još jedan put ponavljam, dio koji im se sada plaća, dio će subvencionirati država, a prema tome njihova mirovina opstojnosti, a i onako država već do sada 40% izdvaja kroz poreze u mirovinski sustav. Što ako neka iduća vlada neće moći davati to sufinanciranje? Ono što itekako ova vlada radi na odgovornom upravljanju javnim financijama. Dakle, već do sada, prije COVID-a, tri puta je bio suficit proračuna. Prošle godine je bio suficit proračuna za 3 milijarde kuna, većinom radi povećanja plaća i akumuliranog poreza na dohodak koji je ostao našim jedinicama lokalne i regionalne samouprave, općinama i gradovima. Prema tome, iz povećanja plaća, koje su sada prosječna plaća 1106 eura, je došlo do toga da se puno više puni državni proračun. Država želi pokazati solidarnost prema građanima, da sav taj višak upravo uloži u povećanje plaća našim građanima, a posebice onima s najmanjim primanjima. Dobro, ne znamo kako će se dalje kretati, kako će biti
pratiti ekonomska kretanja, sustav koji ima sve više i više umirovljenika, je li neodgovorno da se takva obaveza ostavlja na iduće vlade? Znamo kako će se kretati, pa pogledajte samo povećanje rasta, dopustite, pogledajte povećanje rasta samo ove godine sa 0,7 na 2,2%, vidimo da inflacija usporava četvrti mjesec za redom, vidimo da lovimo prosjek BDP-a brže od ostalih država u okruženju, sada smo na 72% prosjeka BDP-a, imamo 25 milijardi eura na raspolaganju europskih fondova i članice smo Schengena i Eurozone koje garantiraju daljnji ubrzani razvoj. Prema tome, sve to generira dodatna sredstva koja vlada želi da se ulože u povećanje plaća našim građanima, posebice onima sa minimalnim primanjima, kao i povećanje mirovina naših umirovljenica. I u kojoj je oko 800.000 plaća ispod prosječne plaće. Je li taj sustav dugoročno održiv, odnosno jasno je da nije održiva pogotovo polovicu bude uplaćivao državni proračun, a ne doprinose. Znači, dugoročno gledano, može li se ovakvim potezima dovesti do urušavanja sustava? Mi znamo da i drugi mirovinski stup ne stoji baš najbolje s obzirom na recentna prema. Pa ono što vidimo da su trendovi da imamo rekordnu zaposlenost u Republici Hrvatskoj, imamo skoro 1,7 milijuna zaposlenih, što nikada ni 90-ih nije bilo kad smo imali puno veći broj stanovnika. Vidimo da imamo rekordno nisku nezaposlenost o 6%. Vidimo da je glavni problem danas poduzetnika uvoz radne snage, gdje se ove godine očekuje do 200.000 stranih radnika u Hrvatskoj. Pitanje cjelovitosti demografske obnove je jedno šire pitanje, ali mi kao sada, s obzirom na uspjehe vlade, ulazak u Schengen, u eurozonu, gospodarski rast, rast zaposlenosti, nisku nezaposlenost, apsolutno ne vidimo ugroženost mirovinskih sustava, prema tome mogu miriti naše umirovljenike, mirovine su stabilne, bit će isplaćene, da pače vlada uložila i kroz pakete antiinflatornih mjera, četiri puta su do sad isplaćeni energetski dodaci našim umirovljenicima, a oni koji imaju niža primanja, dio njihovih uplata će pokriti država i time će njihove neto plaće rasti. To se radi iz toga, jer već do sada porez na dohodak su van porezne škara 1,8 milijuna ljudi i nema puno načina da se upravo najniže plaće dignu. Prema tome, još jedan put, od 1.1. svima plaće rastu, a posebice ovaj paket koji će se usuglasiti sa zajednicom općina, gradova i županija će biti fokusiran da najniže plaće maksimalno rastu. Hvala.